Tama će prekriti zemlju, otkriva nam knjiga otkrivenja. Bog preko svojih proroka otkriva i što će se dogoditi. Marija Julie rođena je 1950. godine na zapadu Francuske. Ona je dobila jednu takvu proročku viziju. Ona je bila obdarena raznim milostima, pa je tako kao dar sa neba primila i stigme, a često je imala viđenja Gospe i Gospodina Isusa Krista. A evo sve što je ona prorakla. Ona je najavila 3 dana tame koje je opisala, a rekla je da će se tijekom ta 3 dana zastrašujuće tame ne smiju se otvarati prozori, jer nitko odmah neće moći vidjeti zemlju i tu strašnu boju koju će zemlja imati u tim danima kazne. Nebo će biti u vatri, a zemlja će se razdvojiti. Tijekom ova 3 dana tame, neka blagoslovljena svijeća bude upaljena posvuda. Neće svjetliti ni jedno drugo svjetlo. Zemlja će postati kao ogromno groblje, tijela i zlih i pravednih pokrivat će zemlju. 3/4 stanovništva svijeta tada će nestati, a polovica stanovništva Francuske bit će smaknuta sa lice zemlje. Dana 19. ožujka 1878. godine Gospa je dala približni datum posljednje krize. Za 100 godina nebo će ubrati svoj urod čak prije nego istekne 100 godina. Isus je njoj također otkrio molitvu po kojoj se može spasiti 1000 grešnika, a ti ga onda možeš zamoliti da u tih 1000 grešnika bude netko od tvojih najdražih. A Gospodin joj otkrio i kako. Isus joj otkriva da odmah nakon što se pričestimo, 5 minuta meditiramo o njemu i njegovom srcu. I u 5. minuti zamolimo za milost obraćenja i spasa za 1000 grešnika. Isus je rekao ovako. Reci im da 5 minuta nakon što se pričiste odmaraju na mome srcu i misle na mene. I neka govore ovo. Hvala ti, ljubljeni moj, ti živiš u meni, ja živim u tebi. Vidjet ćeš slast koju ćeš osjetiti. Te potom u 5. minuti traži od mene obraćenje i spas za 1000 grešnika. Biti će to velika radost mom ocu za nebo. Samo 5 minuta razmišljajući o meni i u 5. minuti traži me za grešnike i ja ću ti udovoljiti. Dakle, nakon što se pričestimo, 5 minuta razmišljajmo o Isusu i govorimo hvala ti ljubljeni moj, ti živiš u meni, ja živim u tebi. A onda u 5. minuti tražimo Isusa za obraćenje i spas 1000 grešnika. Ova stigmatizirana mističarka preminula je u svome mjestu 4. ožujka 1941. godine. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.